Visoke temperature za travanj kao stvorene su za boravak na otvorenom. Nedjelju su tako mnogi iskoristili za sportske aktivnosti, ručak na nekoj terasi ili šetnju, a najhrabriji su otvorili sezonu kupanja. O tomu više Nikolina Radić. U prvom dijelu proljeća otvorena je ljetna sezona. Zaplivale su i dvije prijateljice koje s kupanjem obično kreću u svibnju. More je malo viško, ali vam cirkulacija proradi super. Tako da osjeti da ste živi. Ali dobro, moramo početi, ja? Sezona je počela, pa šta sad? Ipak je više bilo onih koji su tek smočili noge u moru toplom 15 stupnjeva. Ali za sunčanje i opuštanje na plaži bilo je taman. The last couple of days have been nice and warm, but yeah, we were near Lake Bled. And it was really cold, torrential rain, but yeah, we're happy now. Znači, ručak i vani se družiti. Da li šah, da li karte, da li buče, da li priča, e, to je taj običaj. A to mi održavamo, sad neko se ne zgare, nek ne spava. Dan je bio idealan i za rekreaciju. 14. biciklijada od Branimira do Branimira okupila je 350 biciklista svih uzrasta. Volim s društvom provoditi vrijeme u rekreaciji, voziti se biciklom, a ovo je već treća do Branimira. Ugodno nam je doći ovdje iskoristiti ovaj prekrasni dan, ovdje uz more biciklirati i družiti. Sunčan dan iskoristili su šetači i svi oni koji su uživali u ručku na otvorenom. Jedno je super, prija i malo vina jer ja moram voziti, ali nećemo još ići kući dok se to ne rasplasne. Onda malo odmarati i onda ćemo kasnije krenuti gdje po gradu i tako ispunimo dan, bolje ne u kući. Tu na Sušijen Wine Festival ovih je dana zadranima prilika za izbjegavanje kuhanja ručka, a turistima ugodno mjesto za predah. Uz rolice od sirove ribe nudi se i cijela lepeza specijaliteta iz Jadranskog mora. Imamo tuna burger, tuna tortilja, morski pas na ražnjiću, imamo i salata s tunom, i file brancina, porcije su do 150 grama, obilate su s tim ide i prilog. Dovoljno za ručak? Dovoljno, da ja nedjeljni ručak. Turistima koji su proljetni odmor odlučili provesti na hrvatskoj obali, početak travnja bio je pun pogodak. A ovo nevrijeme pogodilo je Veliku Britaniju.